pored edukaciji za lekciju se spremi, da naučiš od loze kako se uvi stremi, kako se izdići čist iz panonskog blata nesavijene kičme, neprerezanog vrata, od čokota do pupa, od okca do lastara, kolaju tajne sile podzemnih neimara. Tek onaj sušti, lišen ovozemajskog tega, vinuće se ka suncu, iznad i mimo svega. A čokot sam čutni, zaboravljen na rubu, raščerečen na žici kao Hristos na stubu, čuvat će svetu tajnu, dok dole rade crvi, tajnu metamorfoze, vode, vina.